Čak i ako znate odlično engleski, većina ovih riječi i izraza su iz kripto slenga. Prvi izraz je FUD, što znači Fear, Uncertainty and Doubt, to jest strah, nesigurnost i sumnja. To je jednostavno psihološki trik koji se koristi za širenje sumnje i straha u vezi s kriptovalutom, što bi uzrokovalo pad određene cijene. To naravno koristi onima koji to šire kako bi cijena pala i onda kako bi oni opet mogli kupiti po povoljnoj cijeni. FOMO, to jest Fear of Missing Out, to je strah od propuštanja. To je čest osjećaj kod ljudi ne samo u kripto nego i kod nekih drugih stvari. On se javlja kad cijena naglo počne rasti, ljudi se uplaše da će propustiti velike profite i obično uđu kad je cijena već na vrhu. Nakon toga imamo pojam HODL, koji je nastao 2013. objavom na forumu Bitcoin Talk. Cijena Bitcoina tada je porasla s ispod $15 u siječnju 2013. na preko $1100 početkom prosinca iste godine. Član foruma GameCube objavio je I'm hodling, zbog njegovih loših vještina u tradanju i odlučnosti da od tog trenutka jednostavno drži svoj Bitcoin. Nakon toga priznao je da je popio viski i kratko razmišljao o pravopisu kako se riječ viski zapravo piše. Zatim imamo pojam shill, to rade oni koji žele lažnim informacijama stvoriti savršenu sliku ili budućnost za neki coin kako bi njegova cijena narasla. Nakon što kod dosta ljudi krene euforija oko toga i cijena naraste, oni svoj dio rasprodaju, uzmu profit, a ljudi koji su uletili u to radi njihovih laži ostanu oštećeni. Onda imamo dobar poznati pojam to the moon. Bitcoin is going to the moon, to bi značilo da će cijena Bitcoina skočiti do mjeseca, to jest da će stvoriti veliki profit. Wrecked znači izgubiti veliku vrijednost u nekom coinu. Whaleovi na tržištu su investitori koji posjeduju ogromne količine nekog coina. To može biti nekad i opasno jer znaju manipulirati cijenama. ATH je skraćenica za all time high. Onda kada coin postigne najveću vrijednost u svojoj povijesti, nalazi se na all time high. Pump and dump, pumpa se događa kada velika količina pažnje dovede do povećanja cijene coina, a iskrcavanje ili dump se događa kada cijena coina padne nakon povezanog širenja negativnih emocija. Backholderi su one osobe koje napune svoje torbe i čekaju da cijena dosta skoči. When Lambo je pojam koji ljudi koriste u smislu pitanja kada će se obogatiti. Sats je skraćenica od Satoshis. Jedan Satoshi ekvivalentan je 0,0000001 Bitcoin, što ne zvuči puno, ali ako cijena Bitcoina ode to the moon, svaki će biti bitan. Weak hands, to je slabe ruke, odnose se na ljude koji nemaju strpljenja čuvati određeni coin. Prodaju ga nakon malog rasta ili zbog straha kad cijena padne. Pojam bullish označava tržište bika, to jest kada sve na tržištu raste. S druge strane imamo bearish, to jest tržište medvjeda, onda kada sve na tržištu pada.